tržišna utakmica vodećih proizvođača koja se tijekom prošle godine prilično razbuktala, u istom tempu nastavit će se i tijekom 2017. Što se tiče Volkswagen grupe, hrvatski kupci nestrpljivo očekuju osvježeni Golf, neznatno promijenjenog izgleda, no opremljen brojnim suvremenim sustavima za sigurniju i udobniju vožnju. Na naše tržište stiže u veljači, dok tijekom ljeta možemo očekivati vrhunsku limuzinu Arteon. Početkom jeseni dolazi novi Polo, nakon njega i Tiguan Allspace. Seat već početkom godine kreće s prodajom redizajniranog Leona, čija moćna Cupra izvedba s 300 konja u salone stiže tijekom veljače. Nova generacija Ibice najavljena je za ljeto, a krajem godine dolazi nam i njihov novi mali SUV Arona. Osvježenu Octaviju Škoda će hrvatskim kupcima ponuditi krajem veljače, malo zatim stiže nam i SUV Kodiak. Sredinom godine možemo očekivati i redizajnirani Rapid, kao i njegovu Spaceback inačicu, a kraj godine obilježit će dolazak nove generacije modela Yeti. Iz Audija najavljuju novi Q5, za njih iznimno važan model, čija prodaja starta tijekom prvog tromjesečja 2017. Pred Opelom je također vrlo aktivna godina. Insignia Grand Sport najavljena je za sredinu godine, a tu su i njezine karavanske izvedbe, Sports Tourer i Country Tourer. Crossland X i Grandland X dva su crossovera, manji će zamijeniti Merivu, a veći zaoštiti borbu u C SUV segmentu. Softroader Karl Rocks i Vivaro Tourer Life također će tijekom godine osvježiti Opelovu ponudu. Važan novitet dolazi i iz Forda. O sedmoj generaciji Fieste već smo govorili. Kupcima je i do sad bila uvijek zanimljiva, a u domaćim salonima trebala bi se pojaviti tijekom drugog tromjesečja. Renault će nam na proljeće ponuditi električna vozila Zoe, Twizy i Kangoo ZE. Sredinom godine stiže i nova izvedba Captura, dok je za jesen najavljen novi Koleos. Ne miruje ni Dacia, koja za ožujak najavljuje redizajnirani Docker te Docker Van i Logi. Njihovi francuski kolege iz PSA grupe u proljeće na hrvatskom tržištu lansiraju novi Peugeot Traveller i veliki SUV 5008, koji će ponudom prostora postaviti nove standarde. Na proljeće stižu i Citroen Space Tourer i osvježeni CLiZ, zrelijeg izgleda i bogatije sigurnosne opreme.